Lijep pozdrav, u ovom videu rješavamo 9.5.3 zadatak. Logaritam 1 osmina po bazi korijen iz 3 minus 2 logaritma od 6 po bazi 1 trećina kroz 3 logaritma 16 po bazi 9 minus 3. Bilo bi lijepo, kao u prije 2-3 videa sam rješavao, oduzimanje i zbrajanje logaritama po istoj bazi. Tamo je bila baza 10. Mi ovdje imamo baze korijen iz 3, 1 trećina 9. Sve se to može prikazati kao potencija s bazom 3. Korijen iz 3 je 3 na jednu polovinu. 1 trećina je 3 na minus prvu, a 9 je 3 na drugu. Pa ćemo to tako i zapisati. Što je cilj ovdje? Ako imamo razlomke, nama je cilj dobiti u brojniku jedan član, a ne dva koja se oduzimaju kao tu, i u nazivniku isto. Mi znamo kako se oduzimaju logaritmi. Logaritam x minus logaritam y, dobijemo jedan logaritam od kocijenta x kroz y. Za početak idem prikazivati ove baze u obliku potencije s bazom 3. Znači, logaritam od jedne osmine, pazite ovo. Sad pišite velike znakove, velika slova. Znači, jedna osmina u razini logaritma. Korijen iz 3 je baza, to je 3 na jednu polovinu. Znači, tu mi treba stati 3 na jednu polovinu. Dalje, minus 2 logaritam od 6, a baza je 3 na minus prvu. 3 logaritam od 16, a 9 će postati, zapisat ćemo kao 3 na drugu. Minus 3. Što sam rekao? Ja 3 broj, ako želim prikazati obliku logaritma, uvijek mogu napisati k puta 1. A 1 je logaritam b po bazi b. Znači, ako želim baze 3, 1 će biti logaritam 3 po bazi 3 i sad sam i dole u nazivniku dobio logaritam. Što sad dalje činim? Idem to malo sređivati. Što smo rekli? Ako ovdje imam baza je 3 na jednu polovinu, to je ovo baza na m, da taj 1 kroz m može otići ispred. Kužite? Ako je on već ispred, onda ga mogu popeti i gore. Zašto mi ne odgovara da bude ispred? Jer ja trebam zbrajati i oduzimati logaritme, znači ne smije tu biti 3 logaritma, 2 logaritma itd. Dakle, što činim? Ovdje imam logaritam od jedne osmine, 3 na jednu polovinu. Ta jedna polovina izaći će ispred, ali ne kao jedna polovina, nego kao njena recipročna vrijednost kao 2. I ta 2 se može popeti ovdje, pa će biti jedna osmina na drugu. Minus. Dvojku ću popeti tu na šesticu. To je jedna stvar. Znači, pišemo ovako. Logaritam od 6 po bazi 3. Ova je ovdje na minus 1, može izaći ispred, pa će postati 1 kroz minus 1, izlazi recipročno, pa je to minus 1. I ova dvojka, aj ovako ću učiniti. Šta sam učinio? Kaj izašao to 1 kroz minus 1, minus se prebacio plus, i to je to, dvojku ću ostaviti, ili, evo, sad ja tu dvojku lijepo mogu preseliti tu, na kvadrat. Dalje, ova dvojka će također izaći ispred kao jedna polovina, pa ću to tu dobiti 3 puta jedna polovina, to su 3 polovine, i onda sve to zajedno dignem na 16. Dakle, imam logaritam, malo ću popisati, od 16 po bazi 3, rekao sam dvojka izlazi kao jedna polovina, pa su to 3 polovine koji se mogu dignuti gore, 16 na 3 polovine, minus, evo ovdje samo ova trojka se lijepo popne tu, to je ovo pravilo, imam tu trojku, dignem gore, znači minus logaritam od 3 na treću po bazi 3. I sad lijepo sami možemo primijeniti ova pravila za zbrajanje i oduzimanje logaritama. I nastavljamo. Dakle, ako zbrajamo logaritme, dobijemo logaritam po bazi 3 od njihovog umnoška. 1 osmina na kvadrat, to je zapravo 1 kroz 64, pa ću to odmah izračunati, i puta 6 na kvadrat je 36. Nisu veliki brojevi, pa sam ih ovako pisao, ne u obliku potencija, nego skroz izračunati. Ako se oduzimaju 16 na 3 polovine minus 3 na treću, pazite ovo, 16 na 3 polovine, što je to? Polovine znači korijen iz 16 pa na treću. Korijen iz 16 je 4, na treću je 64. Kroz 3 na treću je 27.
ono što ne smijete zaboraviti, bazu pisati kao što sam ja zaboravio 3. I sad idemo ovdje malo sređivati. Dakle, imam logaritam po bazi 3. 36 i 64 možemo kratiti sa 4, pa ćemo dobiti 9/16. A dolu u nazivniku imamo opet logaritam je po bazi 3, to znači nije baš dobro pisati bazu prije izraza od kojeg vadim logaritam, 64/27. Što sad s tim? Kad bih ja lijepo imao u brojniku logaritam od 2/3, u nazivniku logaritam 2/3, ako su po istoj bazi, kratim, to je to. Trebam ih dovesti da bude isto. 9 je 3 na kvadrat, ali 16 je 2 na četvrtu. A ovo je 3 na kvadrat. Može li 16 biti nešto na četvrtu? Može. Pardon, nešto na kvadrat. 4 na kvadrat. Dakle, jednako je logaritam od, znači od 3/4 na kvadrat po bazi 3. Mogu li to isto zapisati i ovdje? Logaritam od, baza je 3. 64 je 4 na treću, a 27 je 3 na treću. Sjajno, znači od 4/3 na treću. I sad kraj. Dvojku mogu spustiti, trojku tu, znači 2 logaritma, to je ovo ovdje pravilno. 2 logaritma od 3/4 po bazi 3, samo, ovdje mi je logaritam 3/4, ovdje od 4/3, nema problema. 4/3 je 3/4, pa na minus prvu. Znači, trojku kad spustim dobijem 3 logaritma po bazi 3 od 4/3, a sad lijepo te 4/3 pišem kao 3/4 na minus prvu, pa ću još i ovaj minus 1 spustiti tu ispred i pomnožiti s trojkom, pa će biti minus 3. Idem ja to odmah učiniti. I sad lijepo mogu kratiti. Logaritam od 3/4 po bazi 3, logaritam 3/4 po bazi 3, rješenje je minus 2/3, napokon riješen zadatak. I ostala su još dva videa i još jedno zadnje pravilo. U sljedećem 17. videu rješavamo, trebamo prikazati logaritam od 9 po bazi 36 preko logaritma 8 po bazi 36. Hvala što ste gledali ovaj video.